događaj je organiziran od samog tog projekta, evropskog projekta Globe, ali također je i završno događanje 25 godina obilježavanja 25 godina Hrvatskog instituta za istraživanje mozga. Globe je uspio zaposliti 11 stručnjaka, od toga 4 je došlo iz inozemstva. I time smo, barem malim pomakom, smatramo da smo ipak uspjeli okrenuti odljev mozgova u priljev mozgova. Thanks to Srećko and his efforts and his team, they really developed a remarkable network within the Euro, and they succeeded in a project. So thank you for finalizing the project as was designed and proposed. U ovaj laboratorij koji danas se otvara je znači utkan cijeli ovaj rad od 25 godina. Ovaj projekt je izuzetno važan jer zapravo omogućuje infrastrukturu znanstvenih istraživanja. A svi mi znamo koliko je teško, osobito zadnjih godina, uspostaviti tu infrastrukturu. Proces kako smo stvorili ovaj prostor iz prostora kakav je on bio trenutak u njega.